Janko Vrček osvojio je svoju drugu olimpijsku brončanu medalju. Uspjeh je rezultat dugotrajnog i upornog rada. Put je bio vrlo težak, uglavnom zato jer je bio jako dug i jako kontinuiran. Jako mno, se mnogo radilo kroz mnogo godina. I onda ova medalja je zapravo sada bila više manja sam kraj, kada, kada je već bilo vrlo malo mjesta za neki mnogo daljnji napredak, i ovo je bilo samo onako baš kraj. A prije faksa, ajmo se, prije fakulteta, ajmo se natjecati još jednom sa svim državama i vidjeti kako će ići. Janko i na prvoj godini studija prirodoslovlja na vrijedno nastavlja učiti. Pokušavam imati da dnevno provedem barem 8 sati radeći bilo što, ali to onda pokušavam da uključe i subotu i nedjelju. Da pokušavam biti raditi malo, malo laganije, ali opet kontinuirano i dovoljno brzo da pratim njihov tempo. Janko je za brončanu olimpijsku medalju primio nagradu za izvrsnost, novčanu nagradu iz osobnog županovog fonda. Čestitke svakako ispred Varaždinske županije, to nam je motivacija i poticaj da projekt naših centara izvrsnosti provodimo i dalje, jer upravo ovakvi izvrsni učenici kao što je Janko i ostali izvrsni učenici koji, eto, subotu radi iskoriste za pridobivanje novih znanja umjesto nekakvih žernih aktivnosti su jedan postrek i mogu reći jedan poticaj bi trebali biti i za druge učenike istih godina. Od 1995 godine srednjoškolci iz Varažinske županije osvojili su šest medalja na europskim i svjetskim natjecanjima iz fizike što je potvrda kvalitetnog rada učenika i njihovih mentora posebno u centru izvrsnosti iz Fizike čiji je janko bio član 2020 godina obrazovni sustav varaždinske županije a pogotovo centri izvrsnosti pokazali su i dokazali globalnu konkurentnost krajem godine centri izvrsnosti varaždinske županije primljeni su u svjetsku mrežu za potporu darovitima i zahvaljujući nama hrvatska je jedna od 47 zemalja koja ima tu sposobnost i tu privilegiju sjedište svjetsko, svjetske mreže za potporu darovitima je na sveučilištu zapadni kentak Dobili smo i treću godinu za redom potporu ministarstva za rad u centrima izvrsnosti. Ukupno u tri godine milijon i četrdeset tisuća. Prema podacima Europske talent mreže, čiji smo mi jedan od 24 centara na svijetu, prema broju europskih točaka, čiji rad koordiniramo, mi smo na trećem mjestu to znači da smo i mi na neki način prošlu godinu kao centri izvrsnosti isto usvojili brončano medalju za očekivati je da će kvalitetan rad u centrima izvrsnosti donijeti još uspjeha na međunarodnim natjecanjima znanja